Evo, danas je sastanak Europskog vijeća, formalni. Kako smo praktično pripremili ovaj sastanak vezan za energetsku situaciju, ekonomsku situaciju i naravno daljnje iskazivanje solidarnosti i snažne podrške svih članica Europske unije spram Ukrajine. Današnje jutro posvetio sam susretima sa nekoliko povjerenika i sa predsjednicom Europske komisije, dakle sa Ursulom von der Leyen, Johannesom Hahnom i Dubravkom Šuicom, poseban sastanak sa Manfredom Weberom. Postoji nekoliko tema koje su u fokusu hrvatske vlade i mene kao premijera. Prvo je da osiguramo sve što je potrebno u sljedećih nekoliko tjedana da se donese konačna odluka o hrvatskom članstvu u šengenskom prostoru. Dakle, imamo idući tjedan glasanje na odboru Europskog parlamenta. U studenome na početku, 9. i 10. ovdje ili 10. i 11. studenoga na Europskom parlamentu u Briselu izglasavanje pozitivnog mišljenja i onda idemo prema konačnoj odluci vijeća koja treba biti 8. 9. prosinca ovdje u Briselu. Tako da zahvaljujemo na potpori i komisiji i parlamentu, našem izvjestitelju Rangelu, grupama koje podržavaju naše članstvo u Schengenu i siguran sam da će to biti zajedno sa eurom ostvarenje dva strateška cilja i velike ostavštine naše vlade nakon 6 godina mandata. Što se tiče Ukrajine, Hrvatska snažno podupire Ukrajinu. Mi smo, kao što ste vidjeli i danas, nakon odluke vlade, uključili se u ovaj proces gdje je Ukrajina tužila za genocid, dakle i naša pravna ekspertiza sa svim iskustvima koje na sada imamo. Ja sam govorio o Vrhovnoj radi prije 2 dana. U ponedjeljak i utorak su u Hrvatskoj čelnici brojnih parlamenata koji dolaze na prvi parlamentarni summit Krimske platforme i nastavljamo davati podršku onako kako smo to činili od početka i to godinama, a ne samo nakon 24. veljače. Glede energetike, to će biti glavna tema, cilj je svih, a naravno i Hrvatske koja već mjesecima zagovara da se pronađe jedan model koji bi stabilizirao cijene plina, pronašao jedan okvirni plafon koji bi omogućio da plin bude priuštiv našim građanima i gospodarstvu, a da ne dolazi do špekulacija na burzi gdje mnogi profitiraju, a cijenu na kraju ekonomsku, socijalnu, energetsku plaćaju građani i gospodarstvo. I to je ono što je dobro, da je Europska komisija poslušala te apele niza država članica, nas je bilo 16 ili 17, koji smo vrlo jasno na to ukazali i očekujemo da danas kroz zaključke vijeća damo jasne zadatke formacijama vijeća na ministarskoj razini i komisiji da nastave rad u tom pravcu. Evo, to je ukratko ono što je najbitnije za sada. Je li mogući dogovor oko te teme? Ja mislim da da. Morat ćemo postići dogovor. Nisu svi do kraja usuglašeni sa ovim pristupom kao što je većina zemalja, ali mislim da se približavamo jednome kompromisu koji će izbjeći možda nekakav fiksni broj plafona, ali će naći jedan mehanizam koji će omogućiti da cijene ostaju priuštive, da pritom imamo opskrbu plinom, jer nije poanta da kažemo nećemo plaćati iznad te i te cijene, pa onda sav plin kupi neko drugi, negdje drugdje u svijetu. Što je sa vezivanjem cijene struje uz cijenu plina? Europska komisija, recimo, Hrvatska bi dobio veliki benefit, jer imamo dovoljno struje za sebe na plinu. Dobro, mi uvozimo i struju i plin. Dakle, mi uvozimo i naftu da bi imali sve potrebe, i plin da bi imali sve potrebe, i dio struje da bi imali sve potrebe. Dakle, nismo mi u tom smislu potpunosti energetski neovisni, autonomni, samostalni, da baš svega dovoljno proizvodimo. Međutim, to je, pa gledajte, rast cijene plina utječe na rast cijene struje, jer se plin koristi za proizvodnju struje. Dakle, zbog toga se i dogodilo sve ovo proteklih nekoliko mjeseci. I zato će ovaj model sadržavati sve aspekte, dakle jedna zajednička platforma za zajedničku javnu nabavu, taj mehanizam kako limitirati cijenu, plus korištenje svih mogućih financijskih instrumenata da se pomogne državama, plus uzimanje u obzir specifičnosti svake zemlje i plus tranzicija prema zelenoj energiji. Je li mađarski premijer usamljen u svojim stajalištima kada kaže da treba zaokret oko sankcija? Thank you.
alternativnim mrežama osiguranja i opskrbe i energetske sigurnosti. Vidjeli smo hrvatski predsjednik se dakle protiv obuci ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Kako je na to gledate? Ja sam rekao jučer dakle, da sam zgrožen, dakle neko ko ima proruske stavove cijeli godinu dana, još uvijek mi nismo shvatili zašto. Dakle, može biti ili neka korisna bodala Putinova ili imaš neki razlog da to radiš. Nešto od toga je. On, naravno, kao što stalno radi, okreće pilu naopako, optužuje mene za Agrokor, da sam ja dao Agrokor Rusima, ne. Ruske banke su u Agrokoru zato što je bivši vlasnik otišao u Rusiju, uzimao kredite od milijardu i ne znam, 100 ili 200 miliona eura i zato su one svoj dug kao vjerovnici pretvorile u vlasnički udio. Prema tome te gluposti, budalaštine i laži može pričat ne znam kome, nekome ko ništa ne zna i ništa ne preti, ali indikativno kako je niz parlamentarnih stranaka slijedio tu tupu politiku o kojoj on govori, a oni su apsolutno nepismeni u vanjsko-političkom smislu, tu nema nikakve dileme, dakle sramote nas, ljudi okolo to čitaju, prate, pitaju se kakvu vi to ekipu imate tamo, čitaju li novine, gledaju li televiziju, imaju li elementarnih znanja o međunarodnom pravu i međunarodnim odnosima, dakle to je ono što sam govorio neki dan u Saboru, to su oni isti koji su oklijevali da se usvoji rezolucija u Ukrajini prije 24.2. Dakle, išli su njega pitati za mišljenje. Razumijete, oni se sami razotkrivaju. Kad im neki dan kažem za vanjski utjecaj, pa evo, na, sami pokazujete za koga ste. Dakle, to je jedna velika sramota. Pa gledajte, mi imamo konzistentnu politiku. Ja sam rekao jučer na vladi. Hrvatska vlada podržava Ukrajinu politički, diplomatski, ekonomski, financijski, humanitarno. Rekao sam vam neki dan, odnosno prije dva dana, govor u Vrhovnoj radi, domaćini Krimske platforme, uključili se u proces o genocidu, dali im vojnu pomoć. Čemu je problem? Šta je problem sa obukom? Pogledajte rasprave na različitim razinama vijeća, više od 20 zemalja je spremno uključiti se u tu misiju pomoći Europske unije koja je u procesu formiranja radi obuke. Ne znači to niti dovoditi rat u Hrvatsku, niti uvlačiti Hrvatsku u rat. Voditi konzistentnu politiku potpore žrtvi. Mi o tome govorimo. Ako Hrvatska tu ima dileme, onda se ja stvarno pitam s kim mi to imamo posla. Šta su ti ljudi pratili zadnjih 30 godina? Gdje su oni bili?